Najvažnija podrška ovim ljudima u radu za bolju, razvijeniju i snažniju Republiku Srpsku biće predsjednik i predsjednica Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Željka Cvijanović i Milorad Dodik su pokazali da su uz Srpsku uvijek i kada je treba obnavljati nakon poplava, i kada treba čuvati radna mjesta, i kada treba povećavati plate i penzije, i brinuti o ljekarima, trudnicama i studentima. Pokazali su i da znaju da odbrane dane Republike, policiju Srpske, vrijednosti na kojima je Republika stvarana, da čuvaju Republiku Srpsku od svih prijetnji i napada. Milorad Dodik i Željka Cvijanović su pokazali da vole Republiku Srpsku. Zbog toga smo svi ponosni na našeg predsjednika i predsjednicu. Dobar dan, dobro večer Kotor Varoš, dobro večer divni ljudi, dobro večer, dobro večer majko, Radenkova i moja se majka zove Mirina. Dobro večer svi vi koji ste zajedno s nama bili svo ovo vrijeme. Drago mi je što ovdje opet imamo snažnu i jaku našu organizaciju, ona koja nije posvađana, ona koja je mnogo radila i onda između sebe nešto nije bilo u redu, izgubili smo izbore na lokalnom nivou, sad idemo da ponovo vratimo našu snagu, jer smo mi izgradili Kotor Varoš, predali ovima 4 godine, on ništa živo nisu radili. Dobro večer i dobar dan, Željka Cvijanović. Ona je moj prijedlog za kandidata za predsjednika Republike, a vašim glasovima će biti izabrana na to dužnost. To je najbolji mogući izbor. I najbolji moj i vaš spoj. Ja želim sve da vas pozdravim i da kažem da idemo zajedno u veliku pobjedu SNSD-a, zato što smo mi, SNSD, na čelu sa Miloradom Dodikom, čuvari Republike Srpske. Zato što radimo za Republiku Srpsku, pobjeđujemo za Republiku Srpsku, zato što se okupljamo, zato što nam je važno sve ono što je važno svakom čovjeku koji živi u Republici Srpskoj. Milorad Dodik je novi srpski član predsjedništva BiH. Milorad Dodik će gore zaustaviti političku izdaju najvećeg političkog izdajnika srpskih interesa Mladena Ivanića i njegovih smiješnih, tragičnih ministara. Treba nam Milorad Dodik da čuva Republiku Srpsku, da sluša i zajedno dogovara ono što su interesi Republike Srpske zajedno s nama, a ne neko ko će glumiti ne znam šta, prespavati mandat i 3 dana nakon što se neko zlo desi Republici reći da će provjeriti šta je to bilo. Mi hoćemo Milorada da nam se ne desi loše, a ne da nam se pravdaju kad se desi. Biću odgovoran predsjednik Republike, zato što vjerujem i znam da Republika može ići samo naprijed. Hoćemo da imamo stabilnu vladu, hoćemo stabilnu vlast, da radimo sve ono što smo do sada radili. Živjela Republika Srpska, živio SNSD, živio Milorad Dodik, živjela naša pobjeda, brutalna, kao što je rekao naš predsjednik, brutalna pobjeda za Republiku Srpsku, da je otmemo od onih izdajnika. Čuli ste kako govori Željko, zbog toga i treba da bude predsjednik. A ja ću tamo otići da vam donesem veliku pobjedu gostima. U Postare. Mi smo se odavno razumjeli. Ovo nije davanje vašeg glasa meni. Ovo je vaša snaga. Ja sam odraz vaše snage. I nisam nikad bio odraz vaše mlitavosti. Kao što je Mladen Ivanić koji uvijek nešto falimo, uvijek nedostaje mu vrijeme da reaguje, uvijek on nije. I kad je trebalo da se kaže, on je ćutao, kad je trebalo da govori, on onda nešto govori. Kad je trebalo da se brani Republika, on je napadao Republiku. I sve je bilo obrnuto. Ono što ja želim da uradim, jeste da odem tamo i kažem, dolazim iz Republike Srpske, ja sam Srbin i predstavljam srpski narod koji mi je dao glas. Naš srpski narod ima pravo na ovo i niko to neće da dira. Ovo je naše. Ne želim ništa
ja hoću da vi znate da ja pripadam vama, kao što mora da znate da ja osjećam da vi pripadate meni. Moja odgovornost ste vi. Moja odgovornost je svaki dan u kome želim da uradim nešto dobro za narod, za vas. I uvijek sam nezadovoljan kad ne stignem da budem tamo gdje bi bilo najbolje da jesam, u interesu naroda i u interesu Republike Srpske. Ja i Željka smo prošli mnogo zajedno. Nema posla u kome nismo zajedno radili. To što je ona predsjednica vlade i ja predsjednik Republike, to je samo formalno, ali mi smo bili uvijek jedan tim, zajedno sa Nebojšom, Špirićem, Dušankom, ministrima, poslanicima, svim ljudima koji su iz SNSD-a. Bez tima nema pobjeda. Ne može ni jedan pojedinac ništa uraditi. Samo sinergija, jedinstvo nas i vas, naroda, može da da rezultat. Potrebno je ovaj grad i ova opština i SNSD da grad vrati gospodinu Bubiću povjerenje i ljubav koju on imao prema vama i nama i da se glasa za njega zato što on ima ideju. I ja hoću da kažem ovaj put da je on jedan od naših važnih ljudi i da će budućnost politike SNSD uključivati njegovo apsolutno pristup. Mi smo mogli smo da pobjeđujemo upravo zato što smo tim. Što znamo šta su interesi Republike Srpske. Znali smo i uvijek smo na tome radili da samo stabilne institucije mogu očuvati našu Republiku Srpsku. Zato su bile stabilne, a što su bile stabilne mogli smo da gradimo, da radimo, da povećavamo plate, da povećavamo penzije, socijalna davanja. Mogli smo i u Kotor Varoš da ulažemo kao što smo ulagali u svaku drugu opštinu. Dakle, mjerljivi su rezultati rada SNSD-a. Imamo pravo pogledati svakog čovjeka u našoj Republici u oči i tražiti podršku. Zato što smo uvijek zajedno radili da bismo došli do svakog našeg čovjeka. Nema grupacije koje nismo prišli. Ima nas 1.200.000. Ako bude trebalo, znaćemo svakoga i svaku kuću. Na ovaj narod neće špekulante. Ne podnosi izdaju izdajnike. Oni s druge strane su izdajnici. Koja je to politička ponuda s druge strane? Jedan izdajnik i spavač, drugi pripravnik, neradnik, za Boga miloga. Idemo mi da uzmemo ovu pobjedu koja pripada SNSD-u. Da gradimo. I još nešto, predsjedniče, prije samo izvinjavam se. Ne zaslužuje Republika Srpska da ima za kandidata za predsjednika, a ne kamo za predsjednika onog ko je rekao da je Bakir Izetbegović zagledan u budućnost. U budućnost je zagledana Republika. Svaki naš čovjek, naše institucije, kakav Bakir i Sarajevo. Ja slušam. Dakle, bio sastanak, došli neki iz Europe, komisari i sada su tu neki predsjednici partija, bio ja, eto, Govedarica, bio Bakir Izetbegović, svi ostali. I naravno, moj princip je uvijek da o Republici Srpskoj sve kažem i vi znate kako to činim. Za razliku od ovoga Govedarice koji je odmah krenuo da napada kako ovdje mrak, kako ovdje kriminal, kako ovdje svašta se nešto loše dešava. A onda kaže na kraju, kaže, jedini čovjek koji ima viziju budućnosti ovdje je Bakir Izetbegović, a ja kažem jebo to. I sad, toga treba birati za predsjednik Republike koji misli da Bakir Izetbegović ima viziju budućnosti. Zamislite da Izetbegović imaju viziju budućnosti za Srbe. Pa znate li šta je ta vizija? I gdje ta vizija slijedi? Gdje ta vizija ide? I zamislite, da li je bio oprezan? Nije demantov. On je uvjeren u to. On je uvjeren da Bakir Izetbegović ima viziju. A onaj ne zna ništa. Pogledajte vladavinu.